Ja sam Boris Hvalati, rođen u Virovitici, oženjen, otac dvoje djece. Bio sam osnivač, jedan od osnivača Hrvatske stranke prava u Virovitici, vijećnik grada Virovitice ispred Hrvatske stranke prava, a osim toga bio sam pola mandata predsjednik skupštine Virovitičko-podravske županije. Osjećaš toplinu ljeta. S obzirom na uvid opće stanje kako se radi u Virovitici, a i samom politikom kako se odnosi prema građanima grada Virovitice, odlučio sam da se kandidiram za gradonačelnika grada Virovitice. I nadajući se da ću s obzirom na članstvo i potporu simpatizera Hrvatske stranke prava ostvariti i prvo mjesto. Za nju ljubav u svim srcima je sad, kogod jedno... Odmah pobjeda u prvom krugu, svima računamo. Zašto uopće razmišljao o porazu? Ja idem na pobjedu. Virovitica, najljepši je grad, broj stoljeća još je tako mlad. Planova i programa našega mi smo krenuli na način taj da otvorimo sve poduzetničke zone koje su nažalost stoje zjape prazne, ali način taj da se privuku potencijalni ulagači i investitori i da ih se oslobodi komunalnih naknada s obzirom na proporcionalno zapošljavanje radnika koje će se učiniti u tim halama, pogonima i obrtima koje bi se trebalo tamo ostvariti. Pa odlagalište otpada bi trebao prepustiti struci koja bi to trebala odlučiti, a ja kao takav mogu poduprati jednu ili drugu opciju, ali prepuštam to stručnjacima koji bi trebali to odlučiti. Ulice i ljudi smiješati se svuda kao da je tvoje... Negativno što se devastira centar grada, dakle centar grada, središte grada izgubilo se srednjovjekovni opis, izgled i ta devastacija treba. A što je dobro učinjeno? Pa mogu reći da eto da se baš ne sjećam baš neke stvari. Viroviticu, Viroviticu, Virovitica. Što se tiče protiv kandidata, sve ih osobno poznam iz javnog života, a vjerujem da će komentar dati građani 17. svibnja. Virovitice, grade moj. Vladimira Šimića. Pa nešto sredstava što nam je osigurala stranka, nešto od donacija, pa negdje oko 12.000 kuna. Poštovane građanke i građani grada Virovitice, Mikeši i Mikešice, eto, ja kao kandidat za gradonačelnika grada Virovitice pozivam vas 17. svibnja da izađete van i glasujete za mene kao kandidata za gradonačelnika i Zvonimira Šimića kandidata za župana. Plavim nebom ptice.